Tradicija spomena na pokojne seže u 7. stoljeće. Dušni dan uveo je 998. godine benediktinski opat Sveti Odilo. Papa Klement V službeno je taj blagdan potvrdio 1311. godine. Dušni dan spomen je kada se crkva sjeća svih vjernih mrtvih. Slavi se 2. studenoga. Ako je taj dan bio nedjelja, prije liturgijske reforme slavio se 3. studenoga. Dušni dan na prostoru Hrvatske i Bosne i Hercegovine karakteriziraju obilasci groblja, molitve, plaćanje misa za pokojnike, obred oprosta, pomaganje sirotinji i zvonjava crkvenih zvona. Španjolska je 1748. godine dobila povlasticu da svećenici na dušni dan mogu služiti 3 mise, jednu po vlastitoj nakani, drugu na nakanu Svetoga Oca, treću za sve pokojne vjernike. Papa Benedikt XV 1915. godine kanonski je dopustio da svi svećenici toga dana prikažu 3 mise, jednu za pokojne vjernike, drugu na papinu nakanu, a treću na nakanu dotičnoga svećenika. Dušni dan štuje se u engleskoj crkvi, kao i u mnogim evangeličkim crkvama. U hrvatskoj baštini dušni dan se još naziva mrtvi dan, mrtvo spomenuće, dan mrtvih. Na dušni dan se na groblje nosi cvijeće i pale svijeće. U novije se vrijeme taj običaj uglavnom pomaknuo na blagdan svih svetih. Moguć je razlog tomu što je blagdan svih svetih neradni dan. Uz upaljene svijeće grobovi se kite cvijećem. Pritom je nekoć cvijeće moralo biti iz vlastitoga vrta, a svijeće su bile voštane. Pohodi grobovima i grobljima u tom pogledu redoviti su znak pažnje i vjere. Tog dana vjernici mole za duše svojih dragih pokojnika, za njih pale svijeće na grobovima, prisustvuju svetoj misi povezujući se tako svojim molitvama s njima i moleći Božje milosrđe da ih što prije očisti od svih slabosti, te da ih uvede tamo gdje soka svaka suza nestaje. Tako je dušni dan ili dan svih vjernih mrtvih izraz kršćanske nade i vjere u zagrobni život, što liturgija ističe riječima Tvojim se vjernima, Gospodine, život mijenja, a ne oduzima, i pošto se raspadne dom ovozemnog boravka, stječe se vječno prebivalište na nebesima. Mi za duše svojih dragih pokojnika molimo duboko vjerujući da će oni, kada dođu u Kraljevstvo Božje, biti naši zagovornici. Vjerujemo da će oni moliti za nas da ne promašimo svoj konačni životni cilj, da i mi uđemo u Kraljevstvo Božje i tako budemo pribrojeni općinstvu svetih.